Bitcoin Spot ETF je tema koja iskače iz paštete ovih dana i sada vam želim pokazati jedan podatak s kojim se barata masovno u javnosti i kako taj podatak utječe na donošenje odluka kod ljudi, a što ako možda nije tako. I zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, vi ste na kanalu Kripto teme. Ako vas zanima ova tematika, kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, imam dvije lagane napomene, odmah za početak. Prva napomena je, ako ste član ovog kanala, večeras u 8 sati je live stream samo za članove, pridružite nam se, mislim da će biti i večeras jako zanimljivo. Druga vijest je, ulaznice za kripto teme party se prodaju kao lude. Koliko je ulaznica prodano, koliko ih je ostalo i svi drugi detalji na našem portalu, članak na www.kriptoteme.io. Sve ćete to provjeriti, a mi se sada bacamo na temu. Naravno, ako želite podržati razvoj ovog kanala, vi ćete naravno dati jedan jedini like sada upravo tu dolje negdje ovom videu. A ja vam idem pokazati podatak s kojim se barata. 39%. Samo 39% financijskih savjetnika u svijetu vjeruje da će Bitcoin Spot ETF biti prihvaćen 2024 ove godine. Što znači da 61% ljudi koji sebe predstavljaju financijskim savjetnicima, koji su ovlašteni financijski savjetnici, ljudi koji rade sa klijentima, 61% njih ne vjeruje da će se ove godine dogoditi prihvaćanje Bitcoin Spot ETF-a. E sada ja kažem, ajmo napraviti korak unatrag, ajmo izanalizirati te kompanije koje se bave financijskim savjetima, te kompanije koje rade za klijente, te kompanije koje će umjesto vas otići u banku, ispregovarati kredit koji će umjesto vas dogovoriti životno osiguranje, zdravstveno osiguranje, policu osiguranja za automobil i tako dalje. Od čega oni žive? Ko njima daje plaću? I tu se zaokruživa priča. Zašto 61% financijskih savjetnika ne vjeruje u ovu priču i negativni su prema ovoj priči? Zato jer još ne vide svoj interes. Zato jer ovi ovdje financijski savjetnici, da bi zaradili svoju plaću, oni moraju otići na seminar svoje kompanije u nekom hotelu, u nekom gradu, gdje će biti tamo njih 500, gdje će ljudi iznad njih, njihovi šefovi, koji su povezali tu banku, tu osiguravajuću kuću, taj investicijski fond i tako dalje, preko ovih 500 financijskih savjetnika, oni su u biti samo prodavači usluga od razno raznih kompanija, koji su povezali recimo tu banku sa klijentom. Ovo je klijent. Što radi financijski savjetnik? On svog klijenta kojeg savjetuje usmjerava da taj klijent digne kredit u ovoj banci. Kad je klijent digao kredit u ovoj banci, klijentu je to besplatna usluga jer je on njega savjetovao gdje će naći najbolje kamate i tako dalje, a banka daje nagradu u novcu ovoj kompaniji i onda ta kompanija kaže, e, ti kao financijski savjetnik koji si savjetovao ovoga ovdje, ti od te police koju si dogovorio, od tog kredita koji si dogovorio i tako dalje, ti od toga imaš to i to. I jedino što oni savjetuju, financijski savjetnici, svojim klijentima, njih 61% je samo ono gdje oni imaju svoj interes. Nisu oni savjetnici jer žele mijenjati svijet. Oni su savjetnici jer žele ček, bonus, lovu, zaradu, profit. Gdje ostvaruju profit? Kad svog klijenta usmjere kod onoga koji će im dati dio provizije. E sada, oni imaju mišljenje jer im je na njihovom seminaru netko usadio mišljenje. Oni govornici, šefovi, menadžeri, najjači lideri i tako dalje. Danas sutra će doći jedan Bitcoin Spot ETF, velika korporacija, institucija koja ima u ponudi Bitcoin Spot ETF, danas sutra, preko sutra, doći jedan VanEck, doći jedan BlackRock, doći jedan Fidelity, bilo ko, i doći će kod njegovih šefova i sklopit će suradnju i reći će, slušajte, evo recimo BlackRock ili Vanguard ili bilo ko, reći će njima, evo mi želimo surađivati s vama,
neka vaši financijski savjetnici dovode nama ljude od svih ovih Bitcoin spot ETF-ova, sve ove naše konkurencije, neka ih dovode kod nas i mi ćemo vama dati taj postotak. I u tom trenutku će ovih 61% financijskih savjetnika koji u svom portfelju imaju auto osiguranje, životno osiguranje, stambeni kredit, nenamjenski kredit, bla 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 bla, sve te usluge, odjednom će ih ovi opet zvati na seminar u neki lijepi hotel. Izaći će neko na pozornicu i reći će: dobar dan, od danas imamo veliku vijest, imate toliki i toliki bonus svaki puta kad vaš klijent uloži u ovaj ovdje BlackRock, u njihov Bitcoin spot ETF, toliko i toliko, nakon toliko i toliko vremena, vaš klijent će dobiti toliko, vi dobivate toliko i oni će opet doći kod tog klijenta i reći će mu: e, slušaj, ajmo popit kavu sljedeći tjedan, znaš ono što sam ti ja govorio da ne vjerujem taj Bitcoin spot ETF, da je to nešto dobro, ej, slušaj, to je ipak dobro. To je ipak dobro i jako dobro možeš tu profitirati, bilo bi dobro da staviš i tu neki novac. I onda je on financijski savjetnik. Nije on financijski savjetnik, on je lovac na provizije. On je lovac na provizije. I zato kad vidite u medijima ove vijesti što su rekli financijski savjetnici, kad će nešto, pustite to sa strane, pustite te vijesti, vrijeme će u konačnici pokazati, vrijeme uvijek pokaže ljudi. Vi današnje popodne provedite uz www.kriptoteme.io, pogledajte ako želite doći u Zadar, ima još nešto malo preostalih ulaznica, večeras u 8 sati, vidimo se u live streamu samo za članove, ako niste član kanala, Bože moj, upravo ćete se učlaniti i idemo u 2024. godinu u naše još luđe kriptoputovanje. Veliki pozdrav!